lepan pozdrav i dobro nam došli na petu smotru folklora. Svetomili pohitaj, pomoli se i zapivaj. Pomolili se jesmo. Uputili smo Svetom Ivi naše prošnje i naše nade. Sada je vrijeme za pjesmu, radost i veselje. Prijatelji, hvala vam što ste došli zajedno s nama uzveličati ovu svetkovinu našega patrona i zaštitnika župe Potvum Svetoga Ivana i Ivana Krstitelja. Kulturno-umjetničko društvo Kamešnica, evo već petu godinu za redom, daje svoj doprinos u proslavi ovoga našega zaštitnika. Prvo društvo koje će nam se predstaviti jeste društvo Domaćin. Kulturno-umjetničko društvo Kamešnica Potvum koje će nam pokazati kako se nekad svadbovalo. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Naši korijeni Bistrica iz Žepča. Najmlađe kulturno-umjetničko društvo u Livanjskoj općini. To je kulturno-umjetničko društvo Tribanj iz Bile. Kulturno-umjetničko društvo Ravnica Oštra Luka Bok iz Posavine. Predstaviti naši susjedi iz Šujice. Konjakuje ispod uma Pavle, oj, a ljubav mu dodavala čavle, ej, kako koji čavo dodavala, Ove doše, odve doše,
oči oka. Povedoše, povedoše. Kad u večer veće više. Kad pođošmo mi spavati. Desnu nogu pribatila. Pomaganja. Sad ujutro zora više, moju malu probudiše, da se draga popiša. Tri super dinamija! Da se draga pokakla, tri mi nije nagljojila. Sada će nam se predstaviti kulturno-umjetničko društvo Primorski Dolac. Naše to srce ima, pivo nam se sviđa svima, pivo nam se sviđa svima. Ajde Ivo, biraj para, ajde Ivo, biraj para, da vidimo je li volja, da vidimo je li volja. Oh!